Ove tabela, da vas podsjetim malo, najveće regije mozga koje su rotacija, ravnoteža, stopala, akomodacija, dinamička oka, fina, motorik i govor. To su najveće regije mozga, one znači imaju najveći broj sinapsi. A ovo, to je prvi deo programa razvija mozga. Ovo je drugi deo programa, to su mislovni procesi, mislovna klasifikacija, mislovna serijacija i asocijacija. Ajde vidimo dete danas, piše 2015. nek bude 16. Dete danas 2016. da vidimo, radimo analizu dete od 6 godina. Da li svaki dan ima 15 minuta igre rotacije? Da ili ne? Nema. Da li ima ravnotežu 15 minuta da balansira na jednoj nozi, na dve, da pazi da ne padne? Da ili ne? Ne. Da li pređe 5 km svaki dan? Ne. Da li ima dinamičku komodaciju do oko brzo prati neki predmet koji dolazi i odlazi svaki dan? Da ili Ne nema. Nema lopte. Deca ne znaju da loptu. Pa ja probao, probajte vi sa stotinu deca sam radio test. Ja uzmem dete od šest godina, znači početak prvog razreda. Ja njih stavim ispred mene dva i metra i bacim loptu ovako njima, ali ne da uhvate u naručje, nego ovako sa dve šake. Ne mogu da loptu. Znači, 50% djece uopće ne može da loptu, nego hvatu naručje. Neka dete čak ovako okrenu glavu kad bacimo loptu. Znate što znači to? Pa loptu u životu vidio nije. On se boji lopte. I to ona lagana lopta, plastična. I vidite, upišite negdje ili upamtite, ja to često govorim. Mi smo nekada komodaciju razvili. Znate kako je to bilo? Kad smo trčali od jutra do mraka. Preko kamena, preko grane, preko potoka, preko ovoga, preko onoga. Oko je deset sati radilo dinamičku komodaciju. Je li tako bilo? A gde dete danas trči? Nigde. Čak i ne trči i ne hoda. Prepreka nema u gradu, prepreka nema. Naše znači dete se ne kriće kroz šumu. Znači, to upišite, dupantite. Dete rođeno u gradu već je oštećeno, jer nema gdje da razvije dinamičku akomodaciju. A zašto je važna dinamička akomodacija? Ako nije dobro razvijena, imat ćemo u školi disleksiju. E, to je problem. Jer svaki deo mozga koji nismo razvili kako treba, to je ona plava tačka. Puno plavi tačke dolazi do, do, do disfunkcije, neće moći da se sve povezuje. Znači, dinamička akomodacija je važna, nema gdje da se razvije zato što dete ne trči i nema prepreke. Jedina šansa je lopta, ali loptu ne koriste. Znači, lopta neka bude danas glavni rekvizit. Da će neke igre sa loptom u kući da ne porazbiju zavese, saksi i te prozore. Fina motorika. Ovo je sad važno da znate da 50% dece u Bosni i u bivšoj Jugoslaviji nema dobru finu motoriku. 60% dece pokazat ću ovdje, 50 je nešto posto. Ne mogu da podignu prst sa čvrste podloge. Ne mogu ovo da naprave. Znate što to znači? Pa da nije u mozgu još odvojio četvrti i peti prst. Oni ovako podignu dva prsta zajedno, ovo urade. Ili kažu, znam i ja, pa sam ovako podigne prst. Zašto ne koristi četvrti i peti prst? Pa zato što sve igre koje ima su mu palac, drugi prst i treći, on koristi ove prste. To nije fina motorika, fina motorika deset prsti, on ne tri. Kad neko kaže imamo Lego kocka, to je tri prsta. Imamo bockalice, pa to je tri prsta. Ili ovo, to je dva. Znači, mi nemamo četvrti i peti. Kako znam da nemamo? Pa zato što na testu fine motorike 50% dece ne može doraditi taj jednostavan test. Idemo dalje. Govor. Ja ne znam koliko oni govore. Dete od godina idu u školu, tamo ne priča baš puno, a kod kuće kada dođe čeka ga te veli kompjuter. Oni ne govori. Pa dete od godina mora da priča 10 sati svaki dan. Kako mozak da mu napri se napisa kon čuti? Još ako jede mekanu hranu. Eto ga poremeće govora garantovano. E vidite, to je naše dete danas. Dalje, vezano za mirovne procese. Da li svaki dan ima 15 minuta igre sa mislonom klasifikacijom, da ili ne? Pa nema, niste ni znali za dan, do danas za to. Jedina igra je bila na slovo slovo za malu decu i kalodon za veću decu. Drugo nema. Misorna serijacija nema. Asocijacija ima, toga stalno ima. E vidite, to je mozak našeg deteta danas, a za njega danas dominantna aktivnost je gledanje čega? Evo ga, TV. Da li kad gledate TV ima rotaciju, ravnotežu, stopala? Nema ništa sem asocijacija. Gleda svaki dan TV možda jedan, dva sata. Evo mozak naše dece. Da li je ovo optimalno za razvoj mozga našeg deteta? Pove katastrofa. Pa ovo ste mi ovo sam od vas dobio odgovore. Ne od vas. Gdje god predem, nema rotacije, nema ravnoteže, nema akomodacije, nema fine motorike. Pozite, ljudi, nema ništa. A kako se mozak razvija? U pokretu. Svaki pokret je važan. I ovog najmanjeg prsta pokret je važan. I se mozak razvija u pokretu. A sad ćemo samo da se vratimo 20-30 godina nazad. Evo, 95. ili 85. nebitno. Dominantni igra za žensku decu, lastiša za mušku, Klikeri, da li ste igrale 15 minuta ili duže? Ili kraće? Pa ste ovu reakciju. Pa ja se sjećam od jutra do mraka. U školi pre škole, svaki odmor, posle škole, na putu do kuće i još i popodne. I kad ste sami između dve stolice u kuhinji, ćete da sutra se bolje spremite. Vikendom ceo dan. Ajde ovako. Dozmijem da je bilo 3 sata. Bilo je više, ali ja ću 3 sata. To je 180 minuta. Da vas pitam, da li je bilo u tih 180 minuta rotacije? Ravnoteže? Stopala? Dinamička komodacija? Stalno se prati. Fina motorika, ajde pola sata. Govor? Da. Misla na klasifikacija da svaki potez u glavi se računa po sistemu asocijacija. pazite u jednoj igri, tri sata, ceo mozak radi. A gledajte ovo danas. A gledajte klikere čučne ustane padne, guraju se, znači i rotacija, i ravnoteža, i stopala, i akomodacija, i fina motorika, i govor, i mislona klasifikacija, računa šta ima u džepu, i mislona serijacija, koliko je odno, koliko izgubio. Znači, ceo mozak mu radi. E, vidite, ovo je naš mozak, a ovo gore je mozak naše djece. Nemojte više da se čudite zašto imamo toliko razvojnih smetnji zbog ovoga. A šta je najvažnije? Nije samo motorika važna. Važno je u motoriku integrisati mislone procese. Ako je neko učio defektologiju, psihologiju, vi ste učili senzomo, senzomotorna integracija. Povezati čula i motoriku. A ovo je u stvari motorno-kognitivna integracija. To je ta novina što je NTC program donio. To je ova tabela. Donijeli smo puno novih. Mislim u klasifikaciju i to je naše zagnute priče, pitanja, to je naše. Divergentno razmišljanje, kako se razvije, to je naše. Puno smo novih stvari doneli. Ali ovo, ja mislim, da je najvažnije. Ovo se zove motorno-kognitivna integracija.